Braćo i sestre, danas slavimo vjersku istinu koju ispovjedamo u nicejsko-carigradskom vjerovanju da je Isus radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Dakle, vječna riječ postala je tijelom da nas spasi pomirujući nas s Bogom. Riječ je tijelom postala da bismo mi spoznali ljubav Božju, kako piše u Ivanovu evanđelju. Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina jedinorođenca, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Riječ je tijelom postala da bude uzor nama svetosti. Isus je uzor blaženstava i norma novoga zakona kada sam kaže: ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Riječ je tijelom postala da mi postanemo zajedničari božanske naravi. Razlog radi kojega je riječ tijelom postala i Sin Boži sinom čovječim jest da bi čovjek, ulazeći u zajedništvo s riječju, primao božansko posinjenje, također postao Sinom Božjim. Vjera u istinsko utjelovljenje Sina Božjega raspoznajni je znak naše kršćanske vjere. Ivan u svome evanđelju lijepo piše: po ovome prepoznajemo Duha Božjega. Svaki duh koji ispovjeda da je Isus Krist došao u tijelu, od Boga je. Crkva ispovjeda da je Isus nerazdvojno pravi Bog i pravi čovjek. On je uistinu Sin Boži koji je postao čovjek, naš brat, da time ne prestaje biti Bog, naš gospodin. U vrijeme kada je sam Bog odrijedio, jedinorođeni se Sin Očev, vječna riječ i bitna Očeva slika ujedinio, ne gubeći božansku narav, uzeo je narav ljudsku. Isus Krist je pravi Bog i pravi čovjek u jedinstvu svoje božanske osobe. Zato on i jest jedini posrednik između Boga i ljudi. Isus Krist ima dvije naravi, božansku i ljudsku. One su nepomiješane, one su ujedinjene u jedinstvenoj osobi Sina Božjega. I budući da je pravi Bog i pravi čovjek, Krist ima ljudski razum i volju, savršeno usklađene i podređene svome božanskom umu i volji, koji su mu zajednički s Ocem i Duhom Svetim. Utjelovljenje je otajstvo čudesnog ujedinjenja božanske i ljudske naravi u jedinstvenoj osobi riječi Isusu Kristu. Tako nas uči katekizam Katoličke crkve i mi ćemo sada to ispovjediti u vjerovanju, a na riječi i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice, pokleknut ćemo na jedno koljeno.